Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje T-portalovih vizionara. Na kraju smo godine i u goste nam je došao izbornik hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić. Toliko veselja smo se s njima nauživali, pa naravno imamo i zadovoljstvo gospodinu Daliću poželiti i dobar dan, naravno i sretan Božić. Hvala na pozivu, hvala na čestitkama, sretan Božić vama i svim vašim gledateljima. Gospodine Dalić, nikad stresnije kvalifikacije, uspjeli smo ih privesti ipak sretno kraju. Što se dogodilo? Pa evo, nismo očekivali da će biti ovakve kvalifikacije teške. Iskreno, na početku smo očekivali lakši posao, da ćemo to riješiti prije nego zadnje utakmice. I to je sve išlo svojim tijekom. Onda je došao u listopadu jedan mali pad, dva poraza od Turske i Velsa. Situacija se zakomplicirala i više nismo ovisili sami o sebi. Tad se desila situacija da smo imali pet igrača ozlijeđenih prije samoga okupljanja. Malo smo se bili opustili svi skupa, osobito ja, i ušli smo u komfornu zonu koja je trajala dugo, dugo i možda nam je to i trebalo. Došli su dva poraza nakon kojih smo se drugačije malo posložili, pripremili i na kraju smo te kvalifikacije riješili uspješno. I da ne kvari običaj, uvijek to nekako bude teško i da riješimo zadnju utakmicu. Ono što je najvažnije, Hrvatska je na Europskom prvenstvu, Hrvatska u Njemačkoj. Put je bio težak, ali onda je nekako slađe. U nekoliko ste navrata naglasili da nećete zvati igrače koji se guraju kroz medije, koje guraju menadžeri. Na što točno mislite? Pa kad ja to nešto kažem, to se sve skupa napravi, cijela priča oko toga. Ja samo govorim da Hrvatska reprezentacija već 6-7 godina, kad sam izbornik, naravno i prije, igraju igrači koji zaslužuju i zavređuju. I onda nema potrebe puno po novinama komentirati, govoriti, nuditi. Mi sve pratimo. Moj stožer i ja zaista pratimo sve, svaku utakmicu, svaku ligu gdje imamo potencijalne kandidate i mi zaista u tome napravimo veliki posao i odlučimo se za najbolje. I ono što je najkvalitetnije, i kad je bila govora o tome, bilo je govora od Anti Budimir koji je bio ispao iz reprezentacije, godinu dana ga nije bilo, vratio se reprezentaciju, ali vratio svojim igrama, vratio svojim golovima na terenima i onda sam ja zbog toga to rekao. Kroz te zadnje utakmice u studenome i listopadu zvali ste neke igrače poput Marka Pjace, pozvali ste ga nazad, Marka Pašalića, Dario Melnjak se ponovno našao na popisu, Martin Baturina. Hoće li ti igrači biti na popisu za euro u Njemačkoj, s obzirom da će vjerojatno se vratiti neki igrači poput Perišića, Oršića, Ivan Ušić se vrati u međuvremenu, Kramarić? Pa još imamo 6 mjeseci do europskog prvenstva i puno toga se bude promijenilo, okrenulo i sve će ovisiti o igrama tih igrača, kako budu igrali, kako budu u formi, kako budu u stanju. Najvažnije je da niko ne bude ozlijeđen, da budu svi zdravi, da budu svi spremni, a onda ćemo mi puno lakše zabrati tih 20 igrača koji će u Njemačku. Ima li kakvih novosti oko Perišića, odnosno oko njegovog oporavka? On ide jako dobro svojim oporavkom, samo sad bitno je da on ne požuri, jer to je ozljeda koja je zahtjevna, koja traži puni oporavak. Ja ne sumnjam u njega, njegovu želju i koliko on radi dobro, koliko radi kvalitetno, koliko se sprema, ali treba biti oprezan. Treba biti oprezan i ja ga očekujem, ako bude sve u redu, da on u svibnju bude na terenu, da odigra poneku utakmicu i da bude spreman za okupljanje reprezentacije. Pretpostavljam da odigra koju utakmicu u dresu Tottenhema ili bi Hajdukovi navijači da igra na polju? Pa to je njegov izbor i to će i on odlučiti kako će dalje. Iako često osporavamo kvalitetu domaće lige, vidimo da se može i kroz HNL doći do reprezentacije. Pozvali ste neke igrače. Kako je vaš pogled na tu našu domaću ligu? Pa gledajte, može. Svi oni igrači koji imaju kvalitetu, koji igraju dobro, koji imaju kontinuitet, mogu doći do reprezentacije i, na primjer, 2018. u Rusiji imali smo dva igrača na popisu koji su bili iz Hrvatske lige. To je bio Livaković kao treći vratar i bio je Bradarić kao kapetan Rijeke koji je zaista igrao tada dobro. I nakon toga u Kataru bilo je više igrača iz Hrvatske lige. Liga nam je bolja, liga je kvalitetnija, ali ono što sam i prije govorio, našoj ligi, našim klubima fali taj iskorak u Europi. Da prođemo te predkola, te kvalifikacije, to fali Hrvatskoj nogometnoj ligi, da je bilo još bolje. To znači da se još netko eventualno može naći na kakvom širem popisu ili je taj krug igrača koji ste sad isformulirali to? Pa teško je sad govoriti što će biti za 6 mjeseci. Svaki ima šansu, svaki ima tren, nek se to kaže. Jeste li gledali zadnji derbi? Da, gledao sam, da.
i kako vam se činilo? Bilo je dosta nervoze. Pa teška utakmica, zahtjevna utakmica koja je imala veliki ulog. Hajduk je došao u Zagreb da ne izgubi utakmicu i to je učinio, to je napravio. Dinamo je pokušao tu utakmicu pobijediti, nije uspio. Onda obično takvi derbi proteknu tako malo nervozno, sa malo igre, sa premalo šansi, tako je bilo i ovaj put. Svaki imao svoj cilj u toj utakmici, Hajduk ga je ispunio, Dinamo nije. Kakvim vidite rasplet lige, odnosno može li Hajduk do toliko željenog naslova, čekaju ga od 2005. Pa bit će sigurno teško proći sve tri ekipe koje se bore za vrh, i Rijeku, i Hajduk, i Dinamo. Sad ovisi kako budu odradili pripreme, ove koje budu kratke u siječnju, i kako se budu pripremili, kako budu sad složili ekipe. Ovisi o tome ko će koga dovesti, ko će koga prodati, da li će biti toga na tržištu. Mislim da Hajduk ima sad sjajnu situaciju jer je prvi na tablici, ima jednu euforiju, jedan zanos, ima dobru ekipu. Dinamo hoće da ih stigne, ali ne treba podcijeniti ni Rijeku. Rijeka je potentna momčad koja ima kvalitetu, mlade igrače, i mislim da će biti jako zanimljivo. Ovog smo ponedjeljka proglasili Brunu Petkovića za najboljeg igrača Supersport HNL-a. Slažete li se tim s izborom ili imate nekog svog favorita koji bi imali? Ako su to izabrali kapetani hrvatskih klubova, ja slažem s tim. Ždrijep nas je spojio u skupini sa Španjolskom, Albanijom, Italijom. Imamo nekakvih neračišćenih dugova sa Španjolcima, poraz u finalu Lige nacija, pa onaj težak poraz prije toga u Ligi nacija, poraz na Euru 2021. prilika za revanš i uzvrat. Pa definitivno je naša grupa najteža što je mogla biti. Dobili smo aktualne prvake Lige nacija, dobili smo aktualne prvake Europe, Albaniju koja je u jednom zanosu, koja je u jednoj euforiji. Neće biti nimalo lagano, teške utakmice i sigurno po rejtingu tih reprezentacija najteža grupa. Imamo tri reprezentacije iz prvih 10 na svijetu, zaista jako, jako nezgodno. Prva utakmica protiv Španjolske je veliki izazov, obično te prve utakmice su najteže i ne bi ih smjeli izgubiti, tako je bilo do sada stalno, da ta prva utakmica određuje nekako smjer daljnjih kvalifikacija. Imamo svoj cilj, svoju namjeru, to je proći grupu kao i uvijek, ići korak po korak, utakmicu po utakmicu. Prva je ta izazovna, teška, Španjolci možda nisu u onom stanju kako su bili između 2008. i 2012. imaju sad mlađu reprezentaciju. Zadnje dvije utakmice bile su jako teške, protiv njih izgubili smo na Europskom prvenstvu nakon produžetaka, 5-3 jedna velika utakmica. U Ligi nacija bili smo ravnopravni, izgubili smo na penale, tako da evo, nadam se da je došao red i na našu pobjedu. Rekli ste da je toj prvoj utakmici puno toga ovisi. Dojam je da, a i vi ste sami rekli, da bolje prolazimo na svjetskim prvenstvima nego na Eurima. Zašto je to tako? Pa gledajte, mi smo na dva svjetska prvenstva osvojili dvije medalje. Na Euru smo ispali u prvoj nokaut fazi. Tako da, s te strane, to je taj rezultat koji smo ostvarili. Po meni možda Euro je teže nego svjetsko prvenstvo, jer to je skup svih najjačih reprezentacija Europe. Kad igraš svjetsko prvenstvo, to se malo razvodni, dobiješ još Argentina i Brazil, a ovdje ipak su sve najjače reprezentacije koje su u konkurenciji, tako da taj Euro do sada je nama bio neuspješniji od svjetskog prvenstva. Znači li to da nam više leže ove zemlje koje nemaju možda toliko organiziranu igru, poput Argentine, Maroko smo imali u skupini, odnosno i u skupini u borbi za broncu u Kataru? Pa nisu oni organizirani, oni su jako kvalitetni, dobri, Argentina, Maroko, kad govorimo o njima, ali kažem, nama je tako poklopilo, smo ta svjetska prvenstva igrali bolje, kvalitetnije i bili smo zaista na jednom visokom nivou. I sad kad mi se vratimo na to što smo napravili svjetskim prvenstvima, nešto čudo što je Hrvatska napravila, nestvarno i možda i nerealno. Osvojiti dvije medalje na svjetskim prvenstvima, zaista fantastično. Imate Italiju koja nije bila na dva svjetska prvenstva, osvojila evropsko prvenstvo. Tako da je to uvijek ovisi o tim situacijama, o trenutnoj inspiraciji i kvaliteti koja će biti u to vrijeme i o raspoloženosti igrača. Tako da evo, vidjet ćemo što će biti. Meni je to evropsko prvenstvo jedan veliki izazov. Igramo ga u Njemačkoj, pred domaćom publikom, tako bi rekao. Imat ćemo veliku podršku i zaista sjajno da Hrvatska je tamo. A onda što napravimo nakon početka, nakon prvenstva, vidjet ćemo, bitno je proći grupu. Nakon potvrde plasmana na Euro, u jednom ste razgovoru rekli da razmišljate da se povučete sa izborničkog mjesta.
kako gledate na to? Je li vam možda žao, s obzirom da sad igrači 6 mjeseci prije toga mogu razmišljati hoće li nam izbornik ostati ili ne? Ma nema to veze s igračima, ali to na tome razmišljaju šta njih zanima, će Ostiljanić ostati nakon eura. Nama je svima koncentracija euro. Ja sam rekao da možda je vrijeme za nekoga mlađega, smotiviranijega. Ja sam isto tako to rekao da nisam nikad više imao više motiva, više energije nego ove dvije utakmice prošle koje smo igrali sa Latvijom i s Armenijom, da se plasiramo u Njemačku i meni ugovor nije bitan. Dok kad god on bio, kako se ja osjećam, kakav je moj motiv, kakva je moja energija, tako ću ja odlučiti. Prema tome, daleko je to još ta moja odluka i što i kako. Ja sam izbornik do svjetskog prvenstva 26. godine u Americi i Kanadi, tako da sve je to otvoreno. Ja nisam rekao ja odlazim, ja nisam rekao ja ću otići. Samo sam rekao da možda je vrijeme u tom nekom razgovoru za nekoga mlađega ako ja ne budem imao motiva, energije za dalje. Tako da uopće to nije niti potrebno, niti je vrijeme da se o tome razmišlja. Također ste spomenuli, postoji mogućnost da Luka Modrić možda i ostane i nakon europskog prvenstva. Je li to nekakav kroz nekakav razgovor ili čisto vaš predosjećaj? Mi bi svi volili Luka ostane i koliko god može što duže reprezentaciji. Znamo koliko on nama znači, koliko znači reprezentaciji, koliko znači svima nama, ali to je isključivo odluka Luke Modrića. Dakle, nakon eura on će odlučiti to i kako dalje, kakav je njegov plan, kakva je njegova ambicija i naravno to je njegova odluka. Ja bih volio da on ostane, ne znam koliko je već dugo, ali on je taj koji donosi odluke, on je taj koji će reći definitivno jest ili nije. Prema tome, prepustimo to Luke, to napravi, ja bih volio iskreno. Da. Svi pričamo ako Luka ode, odnosno kada ode, što će biti sa reprezentacijom, što će biti kad vi odete? Odlazili su i puno drugih odlazilo igrača, izbornika, pa je sve bilo na kraju kako treba. Hrvatska uvijek ima potencijala i u igračkom smislu i u trenerskom smislu. Doće neko novi, doće neko mlađi, doće neko ambiciozni, doće neko sa više motiva. Tako da jači sa više energije. Tako da ne treba se brinuti za hrvatski nogomet. Mi imamo zaista kvalitetu, kontinuitet koji pokazujemo. Tako da mislim da niko nije nezamjenjiv, niko nije vječan i dolaze novi, dolaze mlađi. U Stožderu ste skupili respektabilnu ekipu bivših igrača, Čorluka, Subašić, sad Mario Mandžukić. Što vam oni donose, odnosno koja je njihova uloga u reprezentaciji? Pa oni zaista meni jako puno pomažu i moja pohvala, moja zahvala svima njima za rad koji su učinili u reprezentaciji. Ono koliko su oni napravili za mene jako puno znači i oni su jedna kvaliteta više. Oni su jedan dodatak ovoj reprezentaciji. To su ljudi koji su prošli puno toga. I na terenima, i u reprezentaciji, u klubovima. Dali su puno za reprezentaciju i to je njihovo mjesto. I po meni tako se mora nastaviti da svi ti igrači koji su učinili puno za reprezentaciju, koji su osvojili medalje, ako imaju ambiciju baviti se tim poslom, da se priključe reprezentaciji, jer oni su sigurno dodatna snaga, jedna kvaliteta i ja sam jako, jako zadovoljan sa svojim stožerom, sa ljudima oko mene i mislim da su oni opravdali svoj poziv. Na kraju krajeva osvojili smo 2 medalje. Oni su bili dio stožera, oni su bili dio reprezentacije i hvala im na tome. Spominje se kad zapne nešto u veznom redu, odnosno kad neko bude ozlijeđen, Ivan Rakitić. On je stavio mogućnost da ako ga trebate, on se može priključiti, ali je najavio da bi radio u stožeru. Kakva je sad situacija sa Ivanom, odnosno komunicirate li i gdje ga vidite? Da li ga vidite? Pa Ivan Rakić je jedan od najboljih igrača i ljudi općenito koje sam ja vodio, koje sam ja trenirao, koji je dao jako, jako puno za hrvatsku reprezentaciju, koji je bio zajedno sa Lukom i par starih glavni pokretač svega ovoga što je bilo u Rusiji, što je bilo osnovno, što je bilo najvažnije. I Ivan je odigrao sjajnu rolu u reprezentaciji i zaista velika, velika zahvala njemu za ono što je učinio. On se oprostio reprezentacije i ne znam koliko ima smisla da se neko vraća u reprezentaciju. Mislim, ja nisam pobornik toga. Idemo dalje sa mlađim igračima. Ivan je uvijek dobrodošao. Mi komuniciramo, čujemo se i daj Bože da jednoga dana kad prestane svoju karijeru kao nogometaš, kao igrač, da se uključi u stožer reprezentacije. Ja bih to zaista volio. Ako ja budem još uvijek izbornik kad se on oprosti, odmah će biti dobit poziv za reprezentaciju da se uključi u stožer. Kako će izgledati pripreme za euro u ožujku? Hoćete birati lakše, slabije suparnike i ona utakmica, recimo, bit će u lipnju vjerojatno pred euro sama? Pa radimo na tome sad na protivnicima. Moramo napraviti jedan dobar plan, jedan dobar program. Mi ćemo u ožujku, evo, za koji dan
završiti pregovore u kojima jesmo trenutno oko protivnika. Odigrat ćemo dvije utakmice, ali nećemo tražiti baš zahtjevne utakmice. Mislim, taj dio ožujka mora biti nešto prije, slično prije Katara. Kad smo bili u Dohi, imali smo jedan team building više nego što smo imali taj takmičarski dio. To će biti sredina sezone igračima u drugom dijelu. Oni se malo moraju opustiti jer imat će puno pritiska u klubovima i onda tih 7 dana će im dobro doći. A u lipnju ćemo odmah početi pripreme čim završe prvenstvo oko 25. svibnja, 26. pripremati se, odigrati dvije utakmice, jednu u Hrvatskoj, jednu vani, i već 9. lipnja bili bi u Berlinu u našem kampu, spremili se za Španjolsku, tako da do Eura imat ćemo 4 utakmice, još uvijek radimo na protivnicima, tako da evo, ne možemo s tim još izaći u javnost. Očekujem da ćemo biti dobri, da ćemo se dobro pripremiti. Za mene je najvažnije da budu svi zdravi. I to je ono što želimo, i da kroz te 4 utakmice napravimo još selekciju igrača. Nije da vas tjeramo, ali ste spomenuli jednog dana kada odete iz reprezentacije. Gdje se vidite nakon toga? Na trenerskoj klupi nekog kluba? Koja bi liga bila eventualno vaš izbor, stil, ili bi opet bila nekakva reprezentacija? Kada odete jednog dana? Dobro, možda bude vrijeme za penziju, ko zna. Ali dobro, ja još uvijek imam u sebi jedno motiva da nešto još napravim. Već sam rekao par puta, u meni postoji ta ambicija da vodim klub, jedan dobar klub, da pokušam i tu nešto napraviti, da vidim sam sebe, jesam li ja to ili nisam, taj neki evropski klub, ali ukoliko se to ne desi, ukoliko ne bih dobio šansu pravoga kluba, jer mislim da nakon 3 medalje zavređujem nekakvu poziciju dobroga kluba, ako se to ne desi, opet dobro, onda dole Abu Dhabi, Dubaji, Emirati, Saudijska Arabija, godinu, dvije dana da to odradim i da onda završim svoju karijeru kao trener. Ali to samo su neka moja nagađanja. Ko zna što će biti u budućnosti, kako će sve skupa dalje se odvijati. Ono što je za mene jako važno i najvažnije je da sam ja vodio hrvatsku reprezentaciju. To je posao koji je za mene svetinja, čast, ponos, i da bilo drugo što dobijem nakon reprezentacije neće biti toliko vrijedno, toliko značajno kao što je bilo ovih moj period u reprezentaciji. I to je ono što je sigurno će biti najsvetije i najsvjetlije u mojoj karijeri trenerskoj, voditi hrvatsku reprezentaciju. A dalje što bude, bit će čisto posao, čisto profesionalizam, a ovo je ipak nešto drugo. Što vas čini toliko uspješnim u vašem poslu? Pa ja sam evo na trenerskoj klupi već skoro 20 godina, imao sam težak put. I mislim da svaki čovjek, svaki izbornik, trener ili bilo kojem drugom poslu mora proći jedne iskušenja, jednu tešku situaciju, jedan težak put da bi dospio do vrha. Jer netko u svojoj karijeri, u svom poslu čini greške, shvati ih ili bude svjestan njih jako brzo. Netko to shvati malo kasnije, a neko nikad. Onaj koji ne shvati nikad ne uspije, i hvala Bogu, ja shvatio to na vrijeme. U mom poslu ja jesam nekakav šef, ali u pravom smislu reći to nisam. Ja sam čovjek koji dajem respekt svima oko mene, i oni ljudi koji rade sa mnom su zaista sretni i zadovoljni u svom poslu. I ja sam taj koji nastojim okupiti ljude oko sebe. Jer danas svatko zna rasturiti ljude oko sebe, potjerati ih, rasturiti tu cijelu priču, ali skupiti ljude i držati zajedno, to je jako, jako teško. I mislim, to je jedna moja kvaliteta na kojoj ja sam dosta radio i zbog koje sam uspio, i imam oko sebe jako dobar tim ljudi. Bitno je izabrati prave suradnike koji ti znaju reći ono što trebaju reći, a ne ono što bi ti htio čuti. Moraš kao čovjek koji nešto vodiš, ja kao izbornik, pokazati pun respekt prema svima oko sebe, dati puno poštovanje i ne vladati autokratski. Ja nisam taj, ja donosim odluke, ali o njima razgovaram, komentiram, pričam i na kraju ja donosim odluku. A ono što je još važnije, da se nisam promijenio svih ovih 7-8 godina, i dalje pijem kavu s ljudima kojima sam pio i prije, i dalje se družim sa istim ljudima, i
ostao sam, bar ja mislim tako, normalan, jednostavan, a danas je to najteže postići. Možete li dočekati kao izbornik napokon novi stadion u Zagrebu? Ne znam. Priča ne znam. Se već dugo, 2018. ste spominjali da bi trebalo, evo sad su na velika, na sva zvona pričaju o tome. Pričali smo 2018. pa evo do dan danas nije se pomaklo milimetra, tako da evo, mislim, ja nisam zahvalan sugovornik za to, nisam u tijeku toga, isto kao i vi, čitam puno, vidim nagoveštaje, navještaje, najave, što će biti, ne znam, zaista ne mogu tome komentirati, da li će mi to sve skupa dočekati, ne znam. I za kraj, što biste poželjeli navijačima u novoj godini na Euru, osim pretpostavljam borbe za odličje? Pa evo, mislim da hrvatska reprezentacija, kako ste rekli vi u najavi, radi sjajne stvari. Veseli hrvatski narod, svi skupa u tome uživaju i to traje. I ja bih htio da to nastavi, da imamo zaista jedno lijepo ljeto, kako smo navikli. Nama su ambicije jako velike, nama je ljestvica jako visoko i svi očekujemo prvo, drugo mjesto. Pitanje je koliko je to realno, koliko je to objektivno, da se to tako nastavi. Mi ćemo učiniti sve da to napravimo. Zaista, kad sjetim se onih trenutaka dočeka i medalja i nakon Rusije, nakon Katara, Lige nacija, Rotterdama, toliko emocija, toliko ljubavi, toliko iskazivanja, poštovanja prema reprezentaciji, navijanja i to je nešto što čovjek uvijek, što čovjeka uvijek veseli. Ja se nežim kad toga svega sjetim. I doći to ljeto. I zaista bih ja htio da mi odigramo jednu pravu rolu na tom europskom prvenstvu, da odigramo dobre utakmice. Ne možemo sad mi reći Hrvatska će biti prva, druga, treća, ali Hrvatska bude sigurno jedna kompaktna reprezentacija, konkurentna reprezentacija i ićemo korak po korak. Biće sigurno ogromna podrška naših navijača i želim da oni uživaju u hrvatskoj reprezentaciji. Kako je sad najava i po tražnji da imamo 100.000 ulaznica, bilo bi premalo. I ono što je sinoć u Berlinu i Leipzigu i Hamburgu, biti preko 100.000 Hrvata koji će doći u te gradove da budu dio toga, iako nećemo ući na stadion. Zaista želim svima nama da nam iduća godina bude bolja, uspješnija, da se još više veselimo i da nekako imamo više toga respekta, povjerenja, poštovanja prema drugima. Hrvatska reprezentacija radi svoj posao savršeno, čini sjajne stvari i hvala svima koji nas podržavaju, koji navijaju, koji su istinska podrška. I ja sam to osjetio nakon Turske i Velsa, da nisam doživio nijednu neugodnost nigdje, nego samo podršku da ostvarimo taj naš plasman na Euro. I zato sam rekao da nikad više motiva, nikad jače, kad sam to osjetio kod većine hrvatskog naroda. Hvala na tome, a mi ćemo učiniti sve da opet hrvatski narod učinimo ponosnim i sretnim. Hvala vam puno na razgovor, naravno da se želje obistine, a našim gledateljima želimo lijep pozdrav i sve najbolje u novoj 2024. godini.